Muftije sandžački Hafiz Abdurrahman Efendije Kujević poručio da je Bajram dan nagrade i radosti. Muslimani na Sandžaku su u mjesecu Ramazanu pokazali i još više izgradili svoje pojedinačne kvalitete koji polako umrežavaju kroz vlastite institucije. Države koje imaju među svojim stanovništvom muslimane se trebaju ponositi jer smo mi ljudi koji svima koriste, a nikome ne štete. Stoji u čestitki. Bajram čestitao i predsjednik stranke Pravde i pomirenja i narodni poslanik dr. Muamer Zukorlić. Punih mjesec dana posta ustezanjem odjela, pića i drugih tjelesnih užitaka od zore do zalaska sunca pripadnici islama krunišu Ramazanskim bajramom. U punom osjećaju dominacije nad svojom biološkom prirodom, sa iznova izbrušenim karakterom u punom sjaju raskoši plemenitosti, svi ramazanski postači sasvim zasluženo grle bajramsku radost u ozračju neograničene Božije milosti. Obuzdanost tješenog širom otvara vrata beskrajnoj slobodi duha, dobra i ljepote, a predanost Bogu uspravlja dostojanstvo ličnosti što čini prirodni ambijent čovjeku kako bi uspješno ponio svoje odgovornosti života na ovom svijetu. Poručio je dr. Zukorlić. Predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije Maja Gojković čestita svim građanima Srbije muslimanske vjere Ramazanski bajram. U ime Narodne skupštine i svoje ime upućujem iskrene čestitke građanima Srbije muslimanske vjere povodom predstojećeg Ramazanskog bajrama u želji da ga provedu u miru, zdravlju, okruženi porodicom i prijateljima. Neka ovaj veliki praznik sve ljude podsjeti na važnost njegovanja međusobnog poštovanja i razumijevanja, dobrote i solidarnosti, a u svaki dom unese radost i slogu. Direktor Uprave za saradnju s crkvama i vjerskim zajednicama dr. Mileta Radojević čestitao je velikodostojnicima, vjerskim službenicima i islamskoj zajednici Ramazanski bajram. U čestitki se kaže: želim da radost velikog praznika bude neprestišno nadahnuće da složno i bratski radimo za dobrobit naše države i svih građana, svjedočeći da smo djeca jednog Boga. Neka bajram u svakom čovjeku utvrdi vječne vrijednosti ljubavi, sloge, poštovanja, tolerancije i njihovog napretka. Povodom predstojećeg bajrama, gradonačelnik i predsjednica Skupštine Novog Pazara, Nihat Biševac i Ifeta Radončić uputili su građanima islamske vjere najsrdačnije čestitke. Neka nas radost bajrama oplemeni i upotpuni vjeru, ojača jedinstvo i učvrsti međusobno povjerenje. Navodi se u čestitki gradonačelnika. Predsjednica Skupštine je istim povodom ocijenila da Ramazanski bajram treba da bude podsticaj širenja tolerancije, povjerenja i saradnje među ljudima svih vjera i nacija. Predsjednik opštine Prijepolje, Dragoljub Zindović, uputio je bajramsku čestitku pripadnicima islamske vjeroispovijesti. Našim sugrađanima koji slave završetak jednomjesečnog posta iskreno želim da Ramazanski bajram proslave u ličnoj i porodičnoj sreći i blagostanju, miru i zajedništvu. U svijetu i okruženju krcatim podjelama po raznim osnovama građani Prijepolja decenijama i vijekovima svjedoče da je moguće sasvim normalno živjeti zajedno i biti pouzdani prijatelj, komšije i iskreni saradnici sa ljudima bez obzira na naciju ili vjeroispovest. Poručuje Zindović. Povodom nastupajućeg Ramazanskog bajrama, predsjednik opštine Nova Varoš, Radosa Vasiljević, uputio je bajramsku čestitku pripadnicima islamske vjeroispovijesti. Čestitam nastupajući praznik građanima islamske vjeroispovijesti u nadi da će donijeti mir, toleranciju, međusobno poštovanje i razumijevanje. Želim vam da bajram proslavite u zdravlju i miru, okruženi porodicom i prijateljima. Kaže se u bajramskoj čestitki predsjednika opštine Nova Varoš, Radosava Vasiljevića. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin uputio je povodom nastupajućeg Ramazanskog bajrama čestitku Bošnjacima u Sandžaku, dijaspori i svim vjernicima koji slave blagdan. Želim vam sretnu sadašnjost i sigurnu budućnost uz vaše najmilije, da živite u miru i blagostanju svoje rođake, komšije i prijatelje. Naveo je Ugljanin u čestitki.